Pravda prestaje. Šta želiš čut? I istina. Vrijeme. Izlazi na vidjelo. Ili vaš muž ničeho ne znaje? Šta je toliko loše? Nije. Jako loše. Dobro što će biti sa curama iz Ukrajine. Meni trebaju samo slobodne ruke. I sve će se saznati. Posljednji nastavak kriminalističke serije Šutnja u ponedjeljak u 21:05 na Prvom.